Zaboravio sam vam reći da 26. lipnja bit će velika međunarodna konferencija o COVID-u u Hrvatskom saboru sa jednima od najvećih znanstvenika na razini cijelog svijeta. Od pariških instituta do Stanforda, do naših akademika. I ja ovom prilikom, ja sam u Hrvatskom saboru vrlo jasno pozvao sve kolege koji su nama skakali po glavi od početka, bili vrlo bezobrazni, da dođu sad tu i da pitaju virologe, biologe, epidemiologe, imunologe, najveće znanstvenike svijeta. I da njih pitaju sve ono što su nas pitali, skakali nam po glavi, jer se sad pokazalo da smo itekako bili u pravu od samog početka.